Godinama smo bili uvjereni da je kupnja novog automobila sigurna oklada, da su greške već ispravljene i da su problemi stvar prošlosti. Ali nešto se promijenilo. Danas se mnoga vozila naglo plasiraju na tržište s tako strogim proizvodnim procesima da se nedostaci pojavljuju kasnije, kada su već na cesti. Razgovarat ćemo o 15 modernih izdanja, nekih čak i iz prošle godine, koja su započela svoj život s tvorničkim nedostacima koje je teško opravdati. Broj 1. Nissan Sentra 2025. Dobar primjer kako naizgled jednostavan detalj može postati ozbiljan problem od prvog dana. I ne govorimo o motoru, elektronici ili mjenjaču. Govorimo o vjetrobranskom staklu. Neki su primjerci napustili tvornicu s unutarnjim nesavršenostima u staklu, malim mjehurićima zarobljenim unutra koji ne izgledaju kao tipičan nedostatak, ali se pojavljuju upravo kada ne bi trebali. Vozeći sa suncem u očima, noću s farovima drugih vozila ili po kiši, ovi mjehurići stvaraju vizualna izobličenja koja naprežu oči i mijenjaju percepciju okoline. Nije da vozač potpuno prestaje vidjeti. Još je gore. Može vidjeti, ali slabo vidi. Čudni odrazi, područja gdje slika nije jasna. Ova vrsta stalne distrakcije na kraju utječe na koncentraciju i brzinu kojom donosite odluke za volanom. Najteži dio je što se automobil u svakom drugom pogledu može činiti savršeno normalnim. Nema čudnih zvukova, nema lampica upozorenja na instrumentnoj ploči. Problem je uvijek tu, pred vašim očima, a mnogi vozači ga primjećuju tek nakon nekoliko dana korištenja, kada već neko vrijeme naprežu oči, a da toga nisu ni svjesni. Novo lansirani model, dizajniran za svakodnevnu obiteljsku upotrebu, stiže na tržište s ključnom komponentom koja jednostavno nije bila na razini. Broj 2. Mazda CX-90 2024. Na tržište je stigao kao veliki, elegantni i tehnološki napredni SUV, dizajniran za obitelji i duga putovanja. No, neki su vlasnici već od prvih kilometara počeli primjećivati nešto što nije baš odgovaralo toj slici. Upravljanje, koje bi trebalo biti glatko i predvidljivo, nije uvijek reagiralo na isti način. Nije to bio stalan ili lako opisiv problem, već čudan osjećaj. Upravljanje bi odjednom postalo teže, a zatim bi se vratilo u normalu bez objašnjenja. Ovo nepravilno ponašanje stvara trenutno nepovjerenje, jer vozač počinje predviđati probleme na svakom zavoju. Ne zna hoće li volan reagirati kao i obično, ili će morati primijeniti više sile nego što se očekuje. U gradu je neugodno, ali na autocesti ili pri većim brzinama postaje uznemirujuće, posebno kada trebate napraviti brz manevar, a vozilo ne reagira točno onako kako očekujete. Najupečatljivije je bilo to što problem nije u potpunosti nestao s prvim popravkom. Izvješća su se nastavila pojavljivati od vozača koji su primjećivali istu nepravilnost, što je izazivalo sumnje u to je li izvor kvara doista riješen ili je samo prikriven. Broj 3. Ford Ranger 2024. i 2025. Kamion koji se reklamira kao robustan i dizajniran za zaštitu putnika u svakoj situaciji, ali problem nastaje upravo kada se ta zaštita treba aktivirati. U nekim je vozilima otkriveno da bočni zračni jastuci, nakon aktiviranja, mogu puknuti ili se poderati, gubeći svoj oblik i sposobnost pravilnog apsorpcije udara. Najneugodniji aspekt ovog nedostatka je to što ne daje nikakvo prethodno upozorenje. Vozilo može mjesecima voziti bez ikakvih problema, sve dok se ne dogodi bočni udar i sustav koji bi trebao smanjiti ozljede jednostavno ne uspije funkcionirati. Kod bočnih udara, granica zaštite je minimalna. Nema puno prostora između vrata i karoserije, zbog čega je ova vrsta zračnog jastuka toliko važna. Kada ne radi ispravno, udar se prenosi puno izravnije na prsa, glavu ili vrat. Ranger je kamionet dizajniran za sporedne ceste, gradilišta i obiteljsku upotrebu. Činjenica da tako noviji model ima sumnje u tako osnovni pasivni sigurnosni sustav jedna je od najtežih stvari za opravdati na ovom popisu. Broj 4. Ford F-150 2025.
To je jedno od onih vozila koje mnogi kupuju bez oklijevanja, jer je njegovo ime sinonim za snagu, pouzdanost i apsolutnu kontrolu. Upravo je zato ovaj slučaj privukao toliko pažnje. U nekim je jedinicama otkriven kvar koji utječe na jedan od najkritičnijih trenutaka u svakoj voznoj situaciji. Kada trebate naglo zakočiti, a vozilo ne reagira kako se očekuje. Prijavljeno ponašanje nije ni postupno, ni progresivno. Ne počinje čudnim zvukovima ili jasnim upozorenjima. Vozač pritišće papučicu očekujući uobičajeni odgovor i nailazi na kočnicu koja se osjeća potpuno drugačije, mnogo tvrđe i sa slabom reakcijom. U laganom vozilu ovo bi već bilo zabrinjavajuće, ali u velikom, teškom pick-upu poput F-150 osjećaj postaje zaista alarmantan. Ono što ovu situaciju čini posebno uznemirujućom jest element iznenađenja. Mozak vozača naviknut je na specifičan odgovor papučice, a kada se taj odgovor naglo promijeni, vrijeme reakcije je poremećeno. Nema mjesta za prilagodbu, nema upozorenja. To se jednostavno dogodi. Broj 5. Fordova ekspedicija 2025. Veliki SUV dizajniran za duga putovanja i velike obitelji. Prijavljeno je da neki modeli imaju problema s dovodom goriva, koji mogu uzrokovati nagli gubitak snage vozila ili gašenje motora tijekom vožnje. Za vozača je to iskustvo uznemirujuće. Automobil radi normalno i odjednom prestane reagirati na gas, kao da je netko ugasio motor. U SUV, u ove veličine, koji se obično vozi potpuno natovaren konstantnim brzinama na autocesti, ovaj iznenadni gubitak snage može postati opasan u roku od nekoliko sekundi. Najproblematičniji aspekt je to što se problem ne ponavlja uvijek odmah. Može se dogoditi jednom, nestati i vratiti se danima kasnije, ostavljajući vozača nikad potpuno mirnim. To ne bi trebao biti slučaj u novom automobilu. Broj 6. Jeep Grand Cherokee od 2022. do 2026. Pojavljuje se na popisu zbog ponašanja koje mnogi vlasnici opisuju kao uznemirujuće. Trenuci kada vozilo gubi snagu ili prestane reagirati kako bi trebalo. To nije stalna ili lako ponovljiva greška. I upravo je to problem. Automobil se može osjećati savršeno danima, a onda iznenada pokazati nedostatak snage koji potpuno uništava samopouzdanje vozača. U stvarnoj upotrebi to se prevodi u tromo ubrzanje, spore reakcije kada pritisnete papučicu gasa ili osjećaj da vozilo oklijeva baš kada očekujete trenutnu reakciju. Najfrustrirajući aspekt, prema mnogim vozačima, nije sam kvar, već neizvjesnost. Nepoznavanje kada će se dogoditi čini svaki manevar manje prirodnim. Grand Cherokee se oduvijek reklamirao kao čvrsto i profinjeno vozilo. Ovakvo ponašanje je posebno razočaravajuće što dolazi od njega. Broj 7. Lexus NX 2020 i 5 japanski Premium SUV, koji se reklamira kao profinjen, precizan i ugodan za vožnju. Ali problem nastaje upravo tamo gdje si automobil u ovoj kategoriji ne može priuštiti podbaci. Osjećaj kontrole. Kod nekih je vozila došlo do iznenadnog gubitka servoupravljača, zbog čega se upravljač činio znatno težim nego inače, posebno tijekom manevara pri malim brzinama ili u oštrim zavojima. Za vozača, promjena se osjeća trenutno i uznemirujuće. Volan jednostavno prestaje biti lagan i precizan, prisiljavajući vozača da primijeni više sile nego što se očekuje. Na parkiralištima ili uskim ulicama to može biti neugodno, ali u situacijama koje zahtijevaju brze korekcije smjera, iskustvo postaje stresno. Najupečatljiviji je kontrast između onoga što vozilo obećava i onoga što se događa kada se pojavi kvar. SUV ovog kalibra trebao bi u svakom trenutku pružati sigurnost i uglađenost. Broj 8. Chevrolet Silverado 1500, 6,2 litreni V8 motor. Od 2021. do 2024. Veliki kamionet dizajniran za vuču, prijevoz teških tereta i putovanja na duge relacije, gdje je pouzdanost motora najvažnija. U nekim primjercima, taj motor, koji bi trebao biti sinonim za snagu i izdržljivost, na kraju je postao najslabija točka vozila.
Govorimo o teškim unutarnjim kvarovima koji dovode do iznenadnih gašenja ili čak potpunog kvara motora, a ne uvijek im prethodi jasno upozorenje. Vozilo može normalno raditi, a zatim iznenada izgubiti svu sposobnost kretanja. U stvarnoj upotrebi to je posebno problematično, jer se Silverado često vozi autocestama, ruralnim područjima ili dok prevozi teret. Ovaj konkretan slučaj bio je posebno frustrirajući, jer se 6.2 V8 motor prodaje kao premium, skuplja i robustnija opcija. Broj 9. Honda Pilot od 2023. do 2025. Na ovom popisu se nalazi zbog nečega što se čini jednostavnim, ali ima ogroman utjecaj na vožnju. Papučice kočnice. U nekim je primjercima prijavljeno da papučica nije bila toliko čvrsta koliko bi trebala, kao da je imala preveliki hod prije nego što je čvrsto reagirala. A kada govorimo o kočnicama, taj osjećaj nije mala stvar. Kočnica je mišićna memorija. Ne razmišljate o tome koliko je pritišćete. Vaše tijelo to radi automatski. Ali ako se papučica osjeća drugačije, vaše tijelo gubi samopouzdanje. U stvarnom prometu to se prevodi u manje prirodno kočenje, korekcije u zadnji čas i tu stalnu nelagodu zbog nedostatka očekivane kontrole. U velikom obiteljskom vozilu, dizajniranom za prijevoz ljudi i duga putovanja, ta sumnja ne bi trebala postojati. Najgore je što ovakva situacija nije uvijek primjetna kao potpuni kvar. Nije da automobil jednostavno neće kočiti. Suptilnije je i zato je iritantnije. Tjera vas da budete svjesni nečega što bi trebalo biti potpuno automatsko. Broj 10. Toyota Tundra od 2022. do 2024. označio je novo doba za model. Osvježeni dizajn, novu platformu i više tehnološki fokus. Problem je što je ova modernizacija došla s nedostacima koji su utjecali na iskustvo vožnje. Od svakodnevnih stvari, poput ukupnog upravljanja vozilom. Neki vlasnici počeli su primjećivati nedosljedne reakcije, neočekivana upozorenja i nejasne osjećaje tijekom vožnje, posebno vezane uz elektronička podešavanja i komponente prednje osovine. Postoje dijelovi gdje se kamion čini čvrstim i stabilnim, a drugi gdje se pojavljuju čudna ponašanja, prisiljavajući vozača da vozi opreznije nego što je potrebno. U kamionetu dizajniranom za posao i vožnju autocestom, ovaj nedostatak predvidljivosti brzo narušava povjerenje. Tundra se oduvijek reklamirala kao čvrst i izdržljiv kamion. Broj 11. Toyota RAV4 hibrid od 2022. do 2024. Jedan od najprodavanijih SUV-ova na svijetu. Godinama sinonim za učinkovitost, potrošnje goriva i pouzdanost. Upravo je zato bilo toliko iznenađujuće kada su se počela pojavljivati izvješća o visokonaponskim ožičenjima, koja spajaju glavne električne komponente hibridnog sustava u tim novijim modelima. U nekim vozilima ovo ožičenje može se istrošiti brže nego što se očekuje, posebno u vlažnim uvjetima ili kada se nakupljaju krhotine. Kada se to dogodi, na instrumentnoj ploči počinju se pojavljivati upozorenja, a hibridni sustav može ograničiti svoj rad. Vozač primjećuje da automobil ne reagira isto, da gubi učinkovitost ili da mu je potreban hitan servis. Nije riječ o dramatičnom kvaru, ali utječe na samu srž automobila, jer hibridni sustav je glavni razlog zašto mnogi ljudi biraju RAV4. Broj 12. Volkswagen ID4 od 2022. do 2024. Volkswagenova električna ponuda za svakodnevnu upotrebu. Moderni SUV koji obećava jednostavnost, tehnologiju i iskustvo bez problema. Međutim, za mnoge vlasnike to se iskustvo brzo pretvorilo u suprotno. Problem ovdje nije jedan kvar, već nakupljanje tvorničkih nedostataka, posebno u elektroničkim i sustavima pomoći vozaču, što je zahtijevalo više posjeta servisu. U svakodnevnoj upotrebi vozilo može pokazivati nedosljedno ponašanje s kamerama, senzorima i funkcijama koje bi trebale raditi u pozadini. Ponekad kamera prestane raditi, drugi put se sustav pomoći deaktivira, a u nekim slučajevima
na zaslonu se pojavljuju poruke koje su više zbunjujuće nego korisne. Automobil ide u radionicu, ažurira se ili se podešava i neko vrijeme se čini u redu, sve dok se ne pojavi novi problem. Taj osjećaj stalnog popravljanja stvari potkopava koncept samo uskoči i zaboravi, što je jedno od velikih obećanja električnih automobila. ID4 nije loš koncept, ali ovaj slučaj nudi jasnu lekciju. Kada se vozilo toliko oslanja na softver, svaka proizvodna greška osjeća se svaki dan. Broj 13. Tesla, model Y od 2020 i druge do 2024. Jedno od najprodavanijih električnih vozila na svijetu. I upravo zbog toga svaku manu postaje nemoguće ignorirati. Posljednjih godina, jedan od najraspravljanijih problema je nepravilno ponašanje ključnih softverski kontroliranih sustava. Od funkcija pomoći vozaču do neočekivanih reakcija vozila, koje ne odgovaraju uvijek onome što vozač očekuje. Neki vlasnici prijavili su naglo kočenje, bez ikakvog vidljivog razloga. Upozorenja koja se pojavljuju i nestaju, ili sustave koji prestaju ispravno raditi nakon ažuriranja. Automobil se ne osjeća pokvarenim, već nepredvidljivim. A to je jedan od najgorih osjećaja koje moderno vozilo može pružiti. Problem je u tome što se mnoge od ovih značajki ne mogu potpuno onemogućiti. Vozač se za gotovo sve oslanja na softver, a kada se taj softver ne ponaša dosljedno, svakodnevna vožnja postaje stresna. Broj 14. Hyundai Ioniq 5 od 2020 i druge do 2024. Stigao je kao jedno od najprivlačnijih električnih vozila na tržištu, s futurističkim dizajnom i vrlo pozitivnim početnim prijemom. Međutim, s korištenjem su se počeli pojavljivati problemi vezani uz električni sustav i upravljanje energijom, zbog čega se vozilo u nekim slučajevima nije moglo normalno kretati. Neki su vlasnici iskusili situacije u kojima je automobil ušao u zaštitni način rada, ograničavajući snagu ili odbijajući pravilno upaliti. Nije se radilo o vidljivom ili stalnom kvaru, već o nekoj vrsti blokade koja se pojavila bez upozorenja, prisiljavajući ih da zaustave vozilo ili ga odvezu u servis. U električnom automobilu energija je sve. Kada sustav koji njime upravlja zakaže, vozilo gubi svoju svrhu. Ioniq 5 ostaje atraktivan i udoban, ali ovi su incidenti jasno pokazali da prijelaz na nove električne platforme nije uvijek bez izazova. Broj 15. BMW iX od 2020 i 3. do 2024. Popis zatvaramo najluksuznijom i tehnološki najnaprednijom stranom električne mobilnosti. Velikim, skupim SUV-om opremljenim najsuvremenijim sustavima. Upravo zbog toga problemi koji su se pojavili u nekim jedinicama pokazali su se toliko frustrirajućima. Kvarovi zaslona, neočekivano ponovno pokretanje sustava i nepravilno ponašanje u osnovnim funkcijama naveli su mnoge vozače da osjećaju da je vozilo složenije nego što je potrebno. Umjesto jednostavne vožnje, neki su se korisnici suočili s problemima upravljanja porukama, ponovnim pokretanjima i funkcijama koje su prestale ispravno reagirati. Nije stvar u tome da se automobil ne kreće. Stvar je u tome da iskustvo stalno prekidaju detalji koji ne bi trebali postojati u vozilu ovog kalibra. I X pokazuje da više tehnologije ne znači uvijek bolje iskustvo. Kada novi automobil prisiljava vozača da mu se prilagodi umjesto da mu olakša život, nešto je pošlo po zlu s pristupom. A u modelu koji teži luksuzu i spokoju, ta vrsta trenja je uočljivija nego u bilo kojem drugom. Ovih 15 automobila ovdje je, jer pokazuju nešto što industrija radije ne priznaje. Da kupnja novog više ne jamči dobru kupnju. Ako želite znati koji modeli doista izdržavaju test vremena bez ikakvih problema, na našem kanalu imamo video s 10 automobila koji se nikada ne kvare. Pogledajte i recite nam u komentarima. Je li vas koji od ovih 15 iznenadio ili ste ih već iskusili iz prve ruke?